Nastavno na današnje izjave ministrice Tramišak da je ona sve prijetnje koje su bile upućene njoj prijavila nadležnim institucijama, mi zasigurno nećemo dozvoliti da sve to zasjeni današnju saborsku proceduru i pokretanje istražnog povjerenstva vezano za cijeli sustav učinkovitosti, nadzora i funkcioniranja EU fondova. Nama je drago što se ministrica napokon odvažila i prijavila prijetnje institucijama, međutim vidjeli smo da su te prijetnje prvo izašle u medijima, da ih ona nije prijavila svom šefu, predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, čime je zapravo pokazala da niti u njega nema povjerenja, a nažalost niti u cijeli sustav funkcioniranja nadležnih institucija. Upravo zato oporba danas i pokreće ovo istražno povjerenstvo i ja se nadam da će i vladajući podržati. Također, nećemo dozvoliti da se ovim takozvanim prijetnjama, za koje nismo niti sigurni, niti su utvrđene, da se zasjene sve afere, od afere softveru, uhićene ministrice bivše Gabrijele Žalac, od čerupanja projekta od strane utjecajnih HDZ-ovaca Slavonija, Baranja, Srijem, pa niti do zadnje afere koja je isplivala, a to je poništenje natječaja za petrinjske poduzetnike u visini 16 milijuna kuna, gdje smo vidjeli da se i nova ministrica vodi onim starim metodama Gabrijele Žalac, a to je metoda dodjele sredstava po metodi najbržih.